This is Earth Radio. And now here's human music. Dobro jutro, već je svako doba dana, ja sam Dragozet i evo mi nato. Nakon ove stanke ljetne odlučio sam ponovno pokrenuti, naravno sad sa suglasnosti oca i majke i to je to, kada ću vam razne stvari. Krenimo. U redu, sada ću vam pokazati kako zapaliti vatru s Dragozetom. Naravno, ja sam Dragozet, ko bi bio drugi. Znači, ovdje imamo trešće. To, ako ne znate što je trešće, to su sitna drva s kojima je bolje zapaliti vatru. Zapalit ćemo vatru s onim bijelim kockama, ali ne znam kako se to točno zove. I te bijelu kocku ćemo zapaliti sa šibicama. Neće imenovat, zato što su cenzurirane. I tako. Prikorak. Trebate sve manje, znači od sve manjih do većih trešća, znači ovih komada drveta, slagati na tu bijelu kocku. Onda uzmete šibicu, zapalite. Šibicu naravno, morate znati kako se pali, ili uzmete onaj teleskopski upaljač i zapalite bijelu kocku s njom. I onda kako se primi vatra i kad sumnjate da je prestalo biti puno dima, onda dodajete obično skalano drvo ili sve veće i veće trešće. Ili potrošite svo trešće. To je to, pančari. Sad kako sam vam pokazao kako se to napravi, pokušajte sami 2-3 puta, možda 4, 5, 8. Nije bitno. Bitno je da to uvježbate. Evo je dobro. Doviđenja. Zdravo i do sljedećeg gleda.